Ja sam Mira Ajdinović, rođena 11.9.1943. u Mravincima. Ono što Miru čini posebnom i zbog čega smo je odlučili nominirati je to što se ona uvijek rado i veselo odazove na sve naše akcije. I što je ništa u tome ne može spriječiti, nego širi taj svoj optimizam i potiče one mlađe da idu tim putem. Uvijek je na pomoć crkvi, pjeva u crkvenom zboru, pomoć nama, sestrama, da ruku gdje god treba. Evo, na štandovima kada prodajemo proizvode čiji novac onda ide za pomoć prihvatilištu i ljudima u njemu. Rado se odaziva na radionice. Te radionice su različitog tipa, njih održavamo ovdje na Trsatu i onda te predmete koje izradimo nudimo na našem štandu. Uvijek, naravno, sav prilog ide za potrebite. Naša draga sestra Mira volontirala je u prihvatilištu 5 godina, a zatim isto tako punih 5 godina volontirala je i u hospiciju svakodnevno. Otvorene i vedre naravi, rado se smije i šali sa svima nama i lijepo pjeva. Želim čestitati gospođi Miri Ajdinović koja je proglašena volonterkom godine. Ona je vrlo aktivna i prisutna u našem bratstvu i vrlo založena za ljude koji su u potrebi. Njima donosi radost, osmijeh, rado provodi vrijeme s njima i nastoji im pomoći. Tako da se radujemo zbog nje i s njom i ponosni smo na nju. Volontiram iz ljubavi prema čovjeku. Iz ljubavi prema čovjeku koji je u potrebi. Mi trebamo jedni druge, trebamo jedni drugima pomagati. I nešto je najljepše kad vidiš čovjeka u potrebi da mu pomogneš. Evo, samo džir. A opet hoće dalje, jel? Maša, kronicu ćemo izmoliti. Zapijevat. Zapijevat.